Dado prolazi tuda nedavno. Nije Dado prolazi. Kad ste ga zadnji put vidjeli? Pa davno je to bilo. Prije rata. Prije rata je navratio i noćio je ovdje kod me. I rekao da ide za Ameriku. I nikad ga više nisam vidjela. Evo, ja ga tražim, pa rekli su mi da kreni ovamo u posjetu nedavno.